danas skupa sa njihovom delegacijom i sa ministrom vanjskih i europskih poslova u posjetu Ukrajini, gdje održao sastanke i sa predsjednikom parlamenta i sa predsjednikom vlade, gospodinom Šmihalom, i naravno sa predsjednikom Zelenskim. Mislim da je ovaj današnji posjet jedan snažan i državnički gest, ali i znak podrške Ukrajini koja praktički traje od prvog dana ruske agresije. Hrvatska je među onim državama koje su i više od onoga što je recimo to tako standard naše pomoći uputila raznu vrst i humanitarne pomoći i tehničke pomoći, pomoći u hrani, u lijekovima. Također danas imamo više od 17.000 ukrajinskih izbjeglica u Hrvatskoj. Cijeli taj proces teče bez ikakvih problema. To govorim i ispred institucije koja je zapravo zadužena za smještaj Ukrajinaca ovdje u Hrvatskoj. Naravno da je naša politika bazirana ne samo na zaštiti onih temeljnih vrijednosti na kojima je sazdana Europa, pogotovo Europa nakon Drugog svjetskog rata, a evo danas je dan pobjede, sutra je dan Europe, tako da taj posjet ima i tu simboličku dimenziju. Naša politika je naravno određena i činjenicom da je Hrvatska ne tako davno zapravo bila suočena sa agresijom na svoj teritoriji i zbog toga mi, kad se malo pogledamo tih 30 godina u retrovizor, nama je više manje sve jasno što se događa u Ukrajini i zbog toga je ta pomoć i ta podrška koja je danas prenesena na najvišoj razini, iako su naši kontakti sa ukrajinskom stranom kontinuirani, nosi i jednu takvu dimenziju. Vi znate da je vlada i jedan od zagovornika europskog puta, posebno statusa Ukrajine u Europskoj uniji. To je naravno jedan proces koji ima svoje zakonitosti, međutim sigurno da će Hrvatska i hrvatska vlada, dakle i sva nadležna ministarstva, kao što i sad to čine, biti zagovornici toga da se europske vrijednosti, a to znači vrijednosti slobode, demokracije, vladavine prava, prošire i izvan europskih granica. U tom smislu mislim da je ovo vrlo važna poruka što se tiče Hrvatske. Hrvatska nije među većim državama članicama ni NATO saveza, ni Europske unije, ali je država koja apsolutno od prvog dana komunicira vrlo jasne poruke i sigurno je da ta naša pomoć Ukrajini, koja je već sada, evo i prije par dana smo se obvezali na dodatnih 4 milijuna eura pomoći plus milijun eura koji će dati veće hrvatske kompanije, prije svega iz prehrambenog i farmakološkog sektora, da će ta naša pomoć Ukrajini ići sve dotle dok bude potrebno.